Ja sam direktor trgovačkog društva Vodoopskrbe i odvodnje. Hvala vam svima što ste došli. U par rečenica pokušat ću prepričati ono što se desilo sa noći petak od 21:30 pa do samoga jutra negdje tamo iza 4 sata ujutro u subotu. U 21 sat je započelo oborinsko nevrijeme praćeno malo jačim vjetrom na području grada Zagreba, što je u konačnici nakon 4 sata oborina dovelo do toga da je na uslužnom području Vodoopskrbe i odvodnje na području grada Zagreba palo gotovo 80 litara vode po metru kvadratnom. Sustav u vršnim trenucima negdje tamo oko ponoći, odnosno oko 12 sati, je bio dupkom pun i sva voda koja je završila od samih vrhova Medvednice pa do same Slavonske avenije, odnosno do Save sa sjevera i s južne strane od Novog Zagreba prema našoj crpnoj stanici Mičevac i u konačnici Domovinskim mostom, došla je na ovo mjesto ovdje gdje se mi sada nalazimo. Iza mojih leđa se nalazi glavni odvodni kanal, centralni uređaj za pročišćavanje otpadnih voda, odnosno uljevna građevina sa mehanikom. Za one koji ne znaju, a mogli su to vidjeti u petak, prije ponoći, sva voda u kojoj sili, obimu i količini je bila na području grada Zagreba. Zašto naširoko sve ovo pričam? Prošle godine, ako se sjećate, u ljeto smo završili kolektor Čulinečka koji završava nama ovdje iza leđa. Sad zadnja poplava koja se desila u gradu Zagrebu, zahvaljujući tome kolektoru i uloženih 22,5 miliona kuna, je uspjela zaustaviti plavljanje čitave Trnave. Vodoopskrba i odvodnja je predala aplikativni paket za paket vrijedan 1,83 milijarde kuna plus PDV. Do danas smo dobili 3 guidance note od strane Jaspersa. Uspjeli smo riješiti gotovo 60% građevinskih dozvola i gotovo 87% imovinsko-pravnih na svim trasama kojih se tiču projekta Zagreb.